publici, poštovani gledatelji, dobrodošli u emisiju Sport Nedelja, dobro vas našli, vjerujemo da ste spremni. Edita, sjajno izgleda, hvala, milion i 500 tisuća dolara. Nisi ni ti loš. Još jedno dobro izdanje, vjerujemo sa vrlo interesantnim temama, a naglasak će biti na nogometu, je li? Naravno. Ali ne samo na nogometu. Tradicionalno donosimo najzanimljivije teme iz nogometa, košarke. Biće riječi o odbojci, nemojmo zaboraviti Ligu prvaka. Golf. Tako je. Najavit ćemo malo i priču o golfu. Dakle, sve su to teme koje nemate prilike vidjeti u nekim drugim emisijama, zato Sport Nedjeljom ne samo one aktualne teme obrađuje, nego i one malo manje teme, recimo to tako, koje prolaze ispod radara, a vrlo su bitne. Svakako, imamo sjajne goste, vidjet ćete u headu koji slijedi što nas sve očekuje. Edita, jesi spremna? Ja spremna, ti? Ja spremam, vjerujemo i naša publika i naši gosti. Ide najava emisije i vraćamo se za 50 sekundi. Uf, kakav sportski spektakl vas očekuje. Novo izdanje pršti od pravih tema i gostiju. Pa idemo redom. U nogometnom dijelu analizirat ćemo što smo sve vidjeli dobili nakon pretposljednje kvalifikacije u ciklusa naše reprezentacije i utakmica s Mađarskom i Velsom, koja je zamka Slovačko u posljednjoj rundi i zašto se toliko taktiziralo s domaćinstvom. Traje li i dalje sukob na relaciji Kustić-Šuker? A Dinamo uskoro ponovo na velikoj sceni, Šahtar i Liga prvaka. Imamo ekskluzivni razgovor sa Nenadom Bjelicom. Imamo sjajnu postavu u studiju. Josip Đošimunić, bivši reprezentativac, sada izbornik mlade U19 reprezentacije. Zatim Nenad Črnko, član izvršnog odbora HNS-a. I novinar, kolumnist Večernjeg lista, Željko Janković. Košarkaški klub Split, nekada Jugoplastika, slavi 30 godina od osvajanja prvog naslova prvaka Europe. Gdje su žuti 3 desetljeća poslije? Predstavit ćemo jedan pomalo u Hrvatskoj egzotični sport, riječ je o golfu. A u odbojkaškim minutama ćemo sa vrsnim strategom Radom Malevićem, trenerom mladosti, a sve uoči starta kvalifikacije za Ligu prvaka našeg predstavnika. Okuplja se naša rukometna reprezentacija, a Luka Stepančić, naš ubojiti reprezentativac, otvoreno o svemu, pik Segedu, karijeri, reprezentaciji. Govorit ćemo i o karateju, u svakom slučaju puno tema, budite s nama, evo nas za sekundu. Dragi sportski prijatelji, 576. emisija, volimo to posebno naglasiti, dugo trajemo. Dakle, imamo prvu nogometnu temu, reprezentacija Hrvatske u nogometu završila jedan ciklus. Čeka nas taj završni glanc, kažemo tako, na Rujevici. Na Rujevici. Da. Imamo odlične goste, vidjeli ste u headu, ja bih sad već polako njih najavio. A vi, dame i gospodo, zagrijte dlanove, ulazi nam u studio. Bivši reprezentativac Josip Šimunić! Naravno, tu je i član izvršnog odbora Hrvatskog nogometnog saveza, Nenad Črnko! Dobrodošao. I naravno, posebna nam je čast i zadovoljstvo pozdraviti kolegu iz Večernjeg lista, a on piše sjajne tekstove. Željko Janković! Dobrodošao. Da je sada sve spremno, evo izvoli Željko, tvoja pozicija, da je sve spremno, a kad je Večernji list u pitanju, a onda je usko povezano i sa našim medijskim partnerom. Tako je, naš medijski partner, tjednik Max. Kojeg će pokazati kamera naravno, nasuprot tebe. Uvijek zanimljive teme. Je to piše Breko ili Brekalo? Brekalo, nažalost. Ali ja sam našla nešto zanimljivo unutra. Ti uvijek kažeš nešto zanimljivo. A pogađaš to? Skijanje. Dobro, ti i tvoje skijanje. A pazi kakvi mušketiri iz nogometa s nama. Znači, ja čitam ono što mene zanima, a svako će naći ono što njega zanima. Jasno. Kao i uvijek, tjednik Max ima puno pregršt sportskih tema. Neke od njih obrađuje i naš današnji prijatelj, kolega iz Večernjeg lista Maxa, tjednika Max, Željko Janković. Jesi nešto pisao zanimljivo? Nekakav intervju sam pisao, ali generalno kao i svaki tjedan, svake subote, kao što si rekao, mnoštvo sjajnih tema, najaktualnijih, naslovnih izgleda sjajno, potaknuti sjajno njegovom izvedbom u Velsu, odlučili smo se na ovu varijantu i super izgleda. Dobro, mogao si reći varijant Breke, kako Breko majestralno razigrava. To je varijacija na temu, tako je. Sport Nedjeljom, jedna varijacija na temu, je tako? Prijatelji, je tako? Svaki put. Posebno mi je
je čast uvijek drago gosta pozdraviti u emisiji. Josip Šimunić, bivši nogometni reprezentativac, kapetan, vođa. Kažemo to tako. Josipe, uvijek rado viđem gosti u emisiji Sport nedjeljom, a kada su naše nogometne teme, volimo s tobom malo odigrati partiju rečenica. Hvala ti lijepo na dolasku. Hvala vama na poziv i pozdravljam svi gledatelji Sport nedjeljom. Hvala ti lijepa i možemo kazati, često volimo Edita, kad govorimo o našim nogometašima, kažemo tako, onda volimo, joj, malo, znaš, teško ti doći do nogometaša, znaš, oni su ti puno zaposleni, ovo ono, bilo nogometaši ili u članovi naše nogometne krovne obitelji. Ali definitivno u tu kategoriju ne možete svrstati Nenada Črnka, čovjek koji je zaista odrastao s tim nogometom od najnižih liga sa klubom Goricom, a i kroz nogometne forume saveza, podsaveza, je sad nacionalnog saveza. Nenad Črnko, član izvršnog odbora. Neno, hvala lijepa na dolasku i vjerujem da će opet biti zanimljivih komentara kao što smo imali oko stadiona, oko Gorice, oko našeg nogometa generala. Hvala lijepa na dolasku. Hvala Ante i pozdrav svim gledateljima. Za početak predlažem da pogledamo prilog kojeg je pripremio kolega Vlado Turković. A on uvijek služi, naravno, da nam podgrije atmosferu, malo digne adrenalin, da imamo razloge zašto ćemo krenuti sa zanimljivim pitanjima. Određen je skoro cijeli ciklus nogometnih kvalifikacija za odlazak na Euro. Ostala nam je još jedna utakmica u kojoj moramo potvrditi trenutno prvu poziciju. Šest reprezentacija osiguralo je već nastup na Europskom prvenstvu koje se dogodine igra u 12 gradova diljem Europe. Hrvatska sve drži u svojim rukama. Vatreni su vodići u skupini E i protiv Slovačke, kod kuće dovoljan je bod za prvo mjesto i plasman na europsku smotru. Svi smo uvjereni da Dalićevi izabranici mogu još jednom nadjačati Slovake kao i u Trnavi, kada smo pobijedili 4-0. Za drugo mjesto u skupini borit će se Mađarska, Slovačka, ali i Wales. Na kraju ne možemo biti s njima zadovoljni, sretni, ali dobro je sad s tim bodom. Smo se primakli mali korak bliže Europskom prvenstvu, ali nisam baš napravili sjajnu stvar. S razlogom izbornik nije baš zadovoljan, jer prema svim kriterijima već smo trebali osigurati put na Euro. Što je glavni razlog? Premalo igramo u dubinu, puno igramo okolo i da to nije dobro, da moramo mi tražiti proboj po boku, više dubinskih lopti i brže igrati. I onda je kasnije bilo bespotrebnih kartona na prigovore, gotovo je. Hrvatskoj je sada utakmica sa Slovačkom iznimno bitna i na Rujevici može biti svašta, poručuju Slovaci. Okolnosti su drugačije, sada igramo pod svojevrsnim pritiskom, a Slovačka je sigurno mnogo toga naučila iz te prve utakmice. Tako da bi moglo biti jako nervozno, makar je neupitno da je kvaliteta na hrvatskoj strani. Mogao bi biti težak ogled, pun žestine. Slovačka sigurno neće igrati tako mekano kao u Trnavi, poručuju Slovaci. Nema šanse da ovoga puta odigramo bez žutog kartona. Ovoga puta nećemo se sigurno lako predati, jer u Trnavi smo sve dobre rezultate i dobre igre na neki način bacili u vodu. Znamo kakva je situacija, dat ćemo sve od sebe borce. Napravili smo super posao ovdje, ali još ništa nije gotovo. Sad, šta će se desiti, to još ne znamo. Ovih dana pojavile su se i priče oko promjene domaćinstva koje je odavno, unaprijed određeno. Čak se Slovacima učinilo nelogično, pa kako bi mogli pristati na promjenu domaćinstva kad znaju da bi u Splitu ili Maksimiru bilo više od 30.000 ljudi, a na Rujevici će ih ipak biti mnogo manje. Na tu temu oglasio se i kapetan Luka Modrić, očito je njega zasmetala čitava strka koja se digla oko ideje promjena domaćinstva, te je poručio sljedeće. Sa Slovačkom u Rijeci, s istom strašću kao u svakom gradu Hrvatske. Igrači ne odlučuju gdje, zato nema skrivanja i za momčadi kad se krivo procjenjuje. Nešto sam naučio i kroz svjetsko prvenstvo i u igranju tri velike zemlje. Mislim da će igrači biti spremni, nadam se da neće biti ozlijeđenih. I ovakva utakmica kad se završi u zadnjim trenucima dođu tri boda je spektakularno. I za kraj prisjetimo se utakmice koju smo odigrali prije 29 godina, kada smo prvi puta obukli čuvene kockaste dresove. Prvi gol u novijoj hrvatskoj povijesti postigao Aljoša Asanović u 29. minuti susreta protiv SAD-a. 4 minute kasnije zabio Ivan Cvjetković u pobjedi od 2-1. Na stadionu tada svi su bili opčinjeni atmosferom, ne samo igrači nego i čitav stručni stožer predvođen Draženom Jerkovićem. Neke čak i bilo strah kako će odigrati, a odigrali su majstralno predvođeni Markom Mlinarićem i da se prisjetimo svih skupa, igrali su Ladić, Gabrić, Vulić, Dražić, Čelić, Kasalo, Peršon, Židan, Šalja, Krančar, Cvjetković, Asanović i Mladenović. Na travnjaku erupcija, u zraku Hrvatska, Hrvatska, pa neko tako bude i dalje na ponos svih Hrvata.
Dobrodošli nazad, poštovani gledatelji. Evo ga, uvodni prilog i nekako možda uvijek najbolje krenu sa novinarom, je li tako? Jedino, možemo ovako malo se zezati da opustimo atmosferu, ti i Kujtim Šalja ostali na istoj onaj vizualnoj. ali ajmo iz početka. Smijemo li biti toliko bahato nezadovoljni da nakon 4 boda iz 2 utakmice budemo nezadovoljni? Zato što nismo riješili pitanje prolaska na Europsko prvenstvo već sada. Pa iskreno, ja sam očekivao da ćemo puno ranije riješiti pitanje prolaska na Europsko prvenstvo. Zakomplicirali smo, što je razlog, to najbolje zna izbornik. Gledajući na ove zadnje 2 utakmice u Splitu, nismo bili toliko dobri koliko su Mađari bili loši. Pogledajte samo kako su primili 2 gola. Međutim, najveća pobjeda po meni u Splitu je način na koji je na koji se raspala ta emocija, jer puno je navijačka emocija, govorimo o reprezentaciji, jer puno se protekle godine špekuliralo i balansiralo sa nekakvim glupim sintagmama poput ne može reprezentacija igrati u Splitu, nije emocija prava, navijači imaju nešto, bojkotiraju reprezentaciju, to su gluposti. I to je po meni najveća pobjeda. Utakmica u Velsu. Ti si bio tamo, ti si je vidio bio sam u Velsu, nedostajalo nam je ritma, energije. Nismo nikako mogli uspostaviti tu kompoziciju igre, ne znam zbog čega. Falio je, čini mi se, Brozović. Je li sad trebao ostaviti Petkovića u igri ili nije? Je li trebao izvaditi Perišića? To su sad finese. Mislim, činjenica je da, dakle, trebali smo osigurati ranije odlazak i ne dovesti se u ovu situaciju. Zašto reprezentacija tako dugo nije bila u Splitu? A evo, Luka Modrić kaže, nemojte se sakrivati iza nas. Jeste li vi, kad si ti bio reprezentacijac, baš htjeli Zagreb, a tad je bio Dario Srna, čini mi se, koji je Hajdukovac etablirani, zašto se malo odlazilo prema Splitu? Je se sakrivalo iza igrača? Što se tiče, kad sam ja bio tamo, niko se nije sakrivo. Svi su želi igrati u svaki grad u Hrvatsku, pogotovo u Splitu, tamo je uvijek sjajna atmosfera. Ko je sad krenuo neku prič negativno prema Splitu, to vi najvjerojatnije znate bolje od mene. Ja u tome ne ulazim. Međutim, da ima stvari općenito u naš nogomet šta može biti bolje, to smo svi svjesni. I može biti i bit će bolje. A šta se tiče igrati ili, recimo, već sam vidio i tu temu što ste najavili, hoće se igrati u Zagrebu, u Rujevicu. Mislim, ako je već najavljeno da se igra tamo u Rujevicu, u Rijeci, ja mislim da uopće tu nema nikakav problem. Ne vidim uopće razlika ako se igra u Zagrebu, u Osijeku, u Splitu, u Rijeci. Mene samo zanima, je li tvoja generacija se htjela malo da ne igra u Splitu? Mi smo par puta igrali i mislim da nismo ni jednu tekmu izgubili dole i uvijek je bila sjajna atmosfera. Sve jasno. A ovo što si vidio protiv Mađara, snedirajte mi ravnicu, Cesarica, kažu malo malo Splićana bilo na utakmici, ali bog me, kad sam čuo da kako cijeli stadion pjeva Dalmatinac sam, tu sam rođen ja, ponijelo i naše emocije. Dakle, pokazalo se, bez obzira na to što će reći, nema ultrasa, nema onog sjeverne tribine, jel'a? Ali atmosfera bila sjajna, bez obzira na to. Svi smo vidjeli, mislim da cijeli svijet je vidio kako je dole bila atmosfera i ljudi koji zanima nogomet. Bilo bi lijepo da svaki put tako i manje više je svaki put tako. Imamo puno pitanja za našega Josipa Šimunića, nogometni tema. Igrati na stadionu, znači nećemo spominjati ime, X koji ima 8000 ljudi ili Y koji ima 30000 ljudi, a s obzirom da se zna da Hrvatski nogometni savez ipak 95% svojih prihoda, ispravite me, dobiva putem svojih supstanci, odnosno izvora, resursa i tako dalje. Pa nekako, kad izgubiš 4 puta manje novaca, nekako, šta znam, nisam stekao da se u Rijeci neko, kad je bila anketa, ljutio na pomisao da će otići se sa Rujevice. Ali zašto se došlo u taj procjep, rasjep, igrat ćemo, možda nećemo, onda ćemo ipak igrati?
Pa zapravo ja mislim prvo da problema uopće nema oko toga i da se problem nepotrebno stvorio kroz medije i definitivno u ovom trenutku mi ne možemo govoriti o ničemu drugome nego o načinu na koji Hrvatska nogometna reprezentacija ima svoj put prema Europskom prvenstvu. Ja ću se vratiti na vaš onaj prvi komentar. Ne smatram, zapravo mi smo krenuli sa nekim komentarima, mi imamo još jednu utakmicu. S druge strane, Hrvatska nogometna reprezentacija nije izgubila utakmicu unutar svoje kvalifikacijske skupine na domaćim utakmicama i definitivno u ovom trenutku smatram da nema nikakvog problema što se tiče našeg nekakvog igre i plasmana na Europsko nogometno prvenstvo. S druge strane, na kojem stadionu ćemo igrati? Mi donosimo odluke na temelju politike Hrvatskog nogometnog saveza i Hrvatskog nogometa, a te odluke su zapravo definirane na način da Hrvatski nogomet mora biti promoviran u svim gradovima. Te odluke donosimo u skladu sa zapravo svim strukturama unutar Hrvatskog nogometa. I ne smatram da će Rujevica u ovom trenutku biti ikakav problem. Smatram da će Hrvatski nogomet i reprezentacija imati veliku podršku tamo i da ćemo mi na svom putu zapravo napraviti taj potreban korak. Ako ćemo govoriti o nekakvom minusu, možda je jedini minus koji smo mi napravili taj neriješen rezultat u Azerbejdžanu, ali da nam je neko prije početka skupine rekao imat ćete jedan poraz i dva neodlična rezultata, ja mislim da zapravo bi svi bili zadovoljni. Dobro, ali ne možemo zanemariti taj financijski aspekt. Dakle, zna se što donosi Poljud ili Maksimir, kapaciteti 30.000 ljudi naspram 8.000 ljudi. Dakle, tu nema nikakve ljutnje ako govorimo o poslovnom aspektu. Ali, Željko, ne znam da li se slažeš sa mnom u tom dijelu, a s druge strane... To nije sporno, da, to nije sporno. Dakle, ali s druge strane, kako se, postavlja se pitanje što je logično, zašto se onda unosi taj nemir, zašto mora sad Luka Modrić izlaziti u javnost, zašto se onda nije isti dan rekao, o čemu vi pričate, Rujevica je dogovorena. Tako je, apsolutno se slažem s vama i ne bi se složio sa gospodinom Črnkom da su mediji krivi, da su mediji producirali razlog te nekakvog činjenice da se fokus reprezentativcima odmaknuo od važne utakmice. Koliko god mi sad hinili da nam je situacija ležerna, ona i nije toliko, toliko ležerna i neće biti lagano igrati ovu utakmicu iz više razloga. Jedan od njih je, to možda kasnije možda Josip može prokomentirati, činjenicu da ćemo igrati bez Lovrena i Vide. Dakle, jedna potpuno nova kompozicija igre u zadnjoj liniji. Ali jednu drugu stvar bih htio reći, a to je da čini mi se da su da je stalna mjena kad je Hrvatski nogometni savez u pitanju, dakle su te nekakve dvorske igre koje su prisutne sve ove godine, pa i u eri Zdravka Mamića na malo teatralni način. Mislim da će puno toga odrediti, dakle sad u narednom periodu, u narednih nekoliko mjeseci, puno će toga odrediti zbivanja u našoj visokoj politici. Dakle, sada nam slijede u prosincu predsjednički izbori, na proljeće unutarstranački izbori u HDZ-u i to će jako puno odrediti, odnosno na osnovi te nekakve kadroviranja će se podijeliti karte ljudi koji će imati utjecaj ili neće imati utjecaj u Hrvatskom nogometnom savezu, odnosno u Hrvatskom nogometu, a svi znamo što je, dakle, zahvaljujući brendu Hrvatske A reprezentacije, znamo što znači biti prisutan oko vatrenih, oko te cijele priče, ali jedan drugi aspekt koji nije zanemariv, a to je ta emocija koja se izaziva kad su u pitanju hrvatski navijači, emocija kojom se manipulira. Dakle, to je u svim nekakvim udžbenicima političkog marketinga ili političkog inženjeringa, kako je kod nas, možda je to adekvatni izraz, to je osnovno sredstvo, osnovni alat, dakle onaj koji može utjecati na emocije biračkog tijela, zna put kako dobiti izbore, a ne postoji sport u Hrvatskoj kao poput nogometa koji može izazvati takve emocije. Pa pogledajte samo kako se tim emocijama manipulira oko Hajduka za njih 10-15 godina. Da, ali direktno pitanje. Jel postoji
malo rovovski bitki sad trenutno u savezu na relaciji gospodin Kustić, gospodin Davor Šuker? Pa neću govoriti o rovovskim bitkama jer zapravo kad vi imate jedan spektar kao što je Hrvatski nogometni savez, onda širok djelokrug može ponekad između svih nas pa i nas članova izvršnog odbora donositi nekakva suprotna mišljenja. Međutim, to je sve u dijelu zapravo odrađivanja posla i u dijelu komunikacije koja postoji u Hrvatskom nogometnom savezu i definitivno takve stvari ima u svim segmentima i u svim godinama i nikad nije bilo zapravo problema i uvijek se to rješavalo na način i u interesu hrvatskog nogometa. Dakle, ne dvojite da postoji malo, ajde recimo trzavica. Uvijek ih postoji, svugdje. Rekao sam, postoji ih i kod nas na sjednicama izvršnog odbora u nekakvim idejama i provedbama. I to je normalno. Mi provodimo danas demokraciju. Ja u svom klubu kažem da je diktatura najbolja demokracija, ali definitivno kad imate demokraciju onda se zna dogoditi da imate i suprotnih stavova i suprotnih mišljenja. Ponekad su i tonovi povišeni, ali to ne znači da zapravo posao ne ide u onom smjeru koji... Nije sporno. Nogometni savez funkcionira na najbolje mogućoj razini, sigurni smo, ali ono što se kaže gdje ima dima, ima i vatre. Ne znam, traži li se Željko novi predsjednik ili je Davor Šuker siguran ili čekaš ovo što si rekao? Pa mislim da će puno, kažem, opet... Opet politika odlučio. Opet, okay. Naravno da će, da će ovaj, odlučiti politički patronati koji su ovaj, zajednički nazivnik svega ozbiljnog što se događa na ovim prostorima u državi. To je jasno kao dan. Međutim, htio bih još jednu stvar reći, a to je da su normalne okolnosti, mi ne bi sad trebali pričati o ovom o čemu pričamo. Dakle, umjesto da svu energiju fokusiramo na momčad, na igru, na nogomet, dakle, ispod radara je prošla i naša uvjetno reč. Mi smo dobili Mađarsku 3-0. A kako smo je dobili? Nismo je dobili igrom. To se vidjelo u Velsu, da imamo određenih problema. Dobro, čekaj, hoćeš li ti meni želiš sugerirati na temu, usmjeriti fokus na... Na igru reprezentacije i izbornika Dalića i jesmo li mi trenutno sada na dobroj radnoj temperaturi? Mislim, na dobroj radnoj temperaturi. Nije sporno da mi imamo kapacitete, nije sporno, hoću reći da je... neprirodna situacija i to nije dobro za interes hrvatske reprezentacije. Dakle, neprirodno je ozračje jer se stalno potenciraju te nekakve tenzije, sukob između Šukera i Kustića. Naši reprezentativci vjerojatno gube fokus. Pa tako je, tako je, apsolutno. Koliko to utječe na igru? I pogledajte samo reakciju. Dakle, prvi put u novijoj povijesti imate kapetana koji eksplicitno zauzima stav. A znaš što bi ti Dalmaciji rekli? A ti si bio prije. Dobro, samo kažem, ne, samo kažem. Sve u redu, dobro, javio se oni kada je bila kada je smjena. Naravno, možemo sad pričati o tome, bilo bolje bili se dogodilo nešto bolje u hrvatskom, oko hrvatske reprezentacije da se kapetan javljao češće. To sad su neke druge. Dobro, mislim da je bolje da se kapetan javlja nego ti i ja kad govorimo o nekim stvarima. Naravno. Ali nismo zaboravili našeg glavnog aduta u emisiji Sport Nedjeljom, Josip Šimunić. Josipe, sada trener. Činjenica je i jest da počnemo dobro u tom ciklusu prve utakmice sjajno, jel, Slovačka, bum, Azerbejdžan se dogodi. Sjajno, Mađarska dobro, iako će Željko kazati da su nas Mađari ispoklonili sa svojim situacijama, ali to treba isprovocirati i treba znati zabiti gol. Zašto, je li padamo? Zašto se događaju ti padovi? Prvo, mi uspoređujemo našu igru, pretpostavljam, sa ono što smo prošle godine vidjeli u Rusiju, što je bilo nevjerojatno sjajno. Od kad sam ja igrao od reprezentacije od 2001. godine, mi smo se uvijek mučili, osim jednom tamo, mislim da je bio Cico Krajnčar izbornik, mi smo se uvijek mučili u te kvalifikacije. Često nije bilo igra sjajna, ali smo došli do naš cilj. Mislim također da ovo sada, mogli smo mi to davno prije riješiti, ali nismo. A smo još prvi na ljestvicu. Ja volim uvijek osobno gledati stvari što su pozitivni i to je pozitivno. I imamo još jednu tekmu kući. Par te teme su sad izašli u zadnjih par dana što je negativno, što može utjecati negativno.
Mislim da trebamo što manje negativnosti. Imamo još tu jednu tekmu i iskreno igramo od kući, igramo u Rijeci. Prvi smo na ljestvicu, mi smo vice prvaci svijeta. Ja ne bih volio iskreno da sam ja Slovak, ja ne bih volio doći u Hrvatsku igrati takvu tekmu. To bi bilo baš ne bi bilo baš drago. Mislim da trebamo više se koncentrirati na te stvari i trebalo bi cijela okolinosti isto fokusirati na tu jednu tekmu i pobjedu i da se mi kvalificiramo. Kakvu Hrvatsku sada ti gledaš? Sportsku Hrvatsku, je li? Kako gledaš sportsku Hrvatsku sada, naspram recimo kad smo se družili prije 2 godine? Evo. Iskreno, pozitivno. Pozitivno, pozitivnije nego prije, ali malo prije sam rekao i slažem se sa sve što je rekao gospodin Crko i gospodin Janković. Ima puno prostora za napredak. I to nije više po meni, to je čak nije na terenu, to je van terena. To će biti sigurno. Mi imamo nešto u sebi, nešto u našim genama što nema niko na svijetu. Mi imamo nešto posebno i zbog toga mi u sportu općenito radimo čudo. I ja se uopće ne bojim, ja sam pozitivac. I emotivac. Osobno, emocije su isto tu često što je normalno. Ali ja se uopće ne bojim, nijedan spot što se igra u Hrvatsku, mi ćemo uvijek čudo napraviti. Htjeli, ne htjeli priznat, ali Josipe, ne bježimo da se uključiš u to. Kakva nas, sva trojicu pitanje točnije, kakva nas to onda utakmica čeka na Rujevici? Željko, možemo krenuti od tebe, pa bi ovdje čuti Nenu. Jedna kompleksna utakmica, da zaokružimo taj reprezentativni ciklus seniorski, utakmica gdje nećemo imati dobro postavku ekipe, jel tako? Imat ćemo protivnika koji će sigurno htjeti malo vratiti nam za ono što smo mu napravili, jel tako? Ma neće biti zgodno igrati. I osjećaj psihološki da moraš, da ne smiješ izgubiti. Tako je taj osjećaj, taj imperativ koji moraš, imperativ da moraš pobijediti utakmicu. Takve utakmice najčešće, najteže igra, to Josip vjerojatno zna. I činjenica da ćemo igrati bez standardnog stoperskog para, zadnji put smo bez njih igrali, bez Lovrene Vide, prije nekih 6 godina, mislim da je Joe igrao tada utakmicu sa Islandom. Island, Čorluka i Joe su bili stoperski par. Sigurno će to utjecati i može utjecati, ne kažem da hoće, ali može utjecati na kompoziciju igre zadnje linije cijele momčadi. Drugačije se osjeća i Livaković kad je ispred njega novi stoperski par. Sve to drugačije. Drugačije rezoniraju bekovi, to će stati, to će otići napred. I vidjeli ste u prilogu da i izbornik nije zadovoljan. Dakle, on nije zadovoljan. Dobro, to je nekako njegova karakteristika, on je stalno nekako spušta. Mogu li intervenirati? Je li na neki način Zlatko Dalić po tebi polako ide nekako zaokružiti jedan ciklus i pitam samo pitanje, razgovaramo, dakle... Ne znam, dobro, on često puta znao spomenuti da kao u stilu svjestan, mislim da sam negdje sam pročitao, svjestan sam kada izgubim dvije utakmice da, ako na to aludirate, svjestan sam da ako izgubim dvije utakmice da će mi raditi u glavi, to je opet kod nas... Mislio sam u kontekstu i čak i ovih situacija koje se događaju, ovih priča oko nogometa, jel? Ja mislim da Zlatko Dalić je sjajan izbor tu je Joe prije neki dan u jednom intervju za Sportske novosti, mislim da je kao upotrijebio jednu zgodnu sintagmu, dajući mu tu nekakvu božansku dimenziju. Na kraju je tako ispalo. Napravio je sjajnu priču. Meni se sviđa njegov nastup, on je malo pogrešaka napravio, gotovo nijednu u toj interakciji s medijima i u interakciji s navijačima. Uvijek je slao sjaj odlične poruke, pa i uoči utakmice sa Splitom koja je bila, koliko sam shvatio, on je bio jedan od glavnih inicijatora. Igrači ga vole, to je očito i ljudima se, i navijačima se sviđa. Sviđa se njegov diskurs, način na koji on razgovara, komunicira sa autoritetima, vješto balansira između predsjednika, navijača, igrača. Došao nam je u pravom trenutku, apsolutno nam je došao u pravom trenutku.
božanstvo, što kaže Željko, stavio si ga na pijedestal božanstva, ali zaista sam Bog nam je poslao, mislim ne moramo govoriti šta je zajedno sa reprezentacijom napravio prošle godine, ali imaš visoko mišljenje o Zlatku Daliću. Imam najbolje mišljenje. Čovjek, ja sam bio u stožeru sa Ante Čačićem ono vrijeme, bilo je to par utakmica gdje možemo mi pričati od sreću, nesreću, puno stvari van nogometnih terena. Mm-hmm. Bilo je jako, jako zeznata situacija. I onda je Zlatko došao, pobjedili su ona tamo u Ukrajinu 2-0, dodatne kvalifikacije i ovo sve drugo vam ne trebam pričati što je. To je, vidim ga, ja ga gledam ko jako, jako pozitivna osoba. Je li dugoročno rješenje po tebi on za reprezentaciju? Ja mislim da je, to je moje osobno mišljenje, mislim da je on na pravo mjesto i uvijek kritike je normalno, kritike je dobro, to ti poticaj da budeš bolji i svi kao na način kako se on predstavlja prema javnosti i kao stručnjak, mi svi zaboravljamo, on je promijenio našu igru, kad smo mi prije igrali, promijenio je našu igru, igraju skoro svaku utakmicu pressing i to je jako nezgodna igra protiv toga. Većina ekipe nisu navikli na to i to je jako uspješno funkcioniralo i funkcionira još dalje i mislim da teku na Rujevicu će biti tako slično nešto. Mi ćemo nije napast i bez obzira ovi dva momci što ne igraju na stopersku pozicijama, mislim da tu neće biti neki veliki problem. Iako je ipak lakše i sigurnije čovjek kad nije dvojci igraju, ali ovi momci ću sigurno do priliku i iskoristit ću i tako. Ako to kaže Josip Šimunić, nam trebamo vjerovati. Samo kratko, Željko, zadrže misao, htio sam pitati na jedno. Kad muškarac oko žene, kažu Dalmaci kokolava, kad je želi pridobiti onda, i još pogotovo kad vidi da ona još i je pažljiva, brižna, radna i tako dalje, paralelno na istoj razini sa muškarcem, onda se taj muškarac mora truditi malo da je zadrži što duže. Jer izvršni odbor čini sve da kad Zlatko Dalić pokaže znak nervoze, da ga muči nešto izvan svlačionice, je li vi pokušavate njega malo zadržati da ne klizne čovjek nakon Europskog prvenstva? Ja prvo moram krenuti od početka. Kad mediji nisu i hrvatska javnost imali niti u peti Zlatka Dalića kao nasljednika Ante Čačića, izvršni odbor i hrvatska vlada je zapravo prepoznala ime Zlatka Dalića kao vrlo kvalitetnu osobu koja bi mogla voditi hrvatsku reprezentaciju, koja treba to raditi dugoročno. Znamo, s druge strane, da kad se postavlja izbornik da se uvijek razgovara o nekakvim, osim ako nisu nekakve vatrogasne teme gdje se treba to riješiti za jednu ili dvije utakmice, da se gleda dugoročno i definitivno u ovom trenutku izvršni odbor je u tom momentu imao veliku odgovornost jer znamo da su bile i utakmice u Ukrajini i kvalifikacijska utakmica sa Grcima i s te strane smatram da smo napravili odličan potez. S druge strane, isto tako ovog trena odgovorno tvrdim da izvršni odbor zapravo i nakon Rusije, jer definitivno da nije bilo dobre komunikacije između Zlatka Dalića i Hrvatskog nogometnog saveza. Mi svi znamo da je i novac u nekom trenutku jako presudan, da bi Zlatko Dalić možda, jer je ponuda bilo jako puno sa svih strana i mi smo učinili sve što je u našoj moći da ga zadržimo, isto kao što ćemo to napraviti da on bude dugoročno rješenje. Međutim, pitali ste za utakmicu na Rujevici. Definitivno u ovom trenutku ja ću postaviti kontrapitanje. Pa zar nije utakmica sa Mađarskom u Splitu imala istu težinu, pa da mi nismo pobijedili, bili bi u potpuno identičnoj situaciji. Mi moramo gledati utakmicu. Pragmatik, pametni, mudro. Mi smo drugi na svijetu. Jasno. S druge strane, kako smo došli do te pozicije? Pa upravo sa mnogo talenata i koji izniču iz hrvatskog nogometa. Mi imamo puno igrača koji igraju i u velikim ligama i definitivno koliko god ta utakmica je teška, ali to je jedna od utakmica koja ima dodatni pritisak. Nemamo dva igrača, ali mi smo velika nacija i velika zemlja, imamo veliko srce i ja definitivno sam uvjeren da mi tu nećemo imati problem. Jesi nešto ti dodaš, Željko?
Ma htio sam, gospodin Črnko mi je osobno simpatičan, ali ne sviđa mi se kad dva navrata je rekao kad mediji ovo. Ne, ne, ali on voli medije. Ne. Gospodin Črnko ima sve senzibilitet jasno, prema medijima. Sve jasno. Kad kažete ovoga, mi smo prepoznali kad mediji i javnost nisu prepoznali. Pa normalno da ste prepoznali, to vam je funkcija, zato ste i plaćeni. Zato... Još najbolje da niste prepoznali, to onda bi bilo sjajno. Ali htio sam se vratiti na ovo što... Može, jedan lagani slagor za Željka Jankovića. Htio sam nešto drugo reći vezano za što je Joe malo prepričao. Sviđa mi se, super je biti u društvu ovakvog čovjeka koji u svemu vidi dobro, to je to. Ne, to je savršeno. Puni energijom. To je savršeno. U odnosu na svoje prethodnike koji nisu imali dozu samo kritike, on je dovoljno inteligentan tip da i u tim nastupima, u tim istupima medijskim, on je stalno smirivao tem. Čak i kad smo gazili u Rusiji, on je, sjećam se njegove izjave nakon, kad smo izborili četvrtfinale svjetskog prvenstva, čovjek, dakle, u onoj najvećoj mogućoj euforiji, dakle, točno se osjećalo kako rastemo, kako možemo, kako je kompozicija igre tu, kako je sve potrebno, sve što je potrebno za ovaj uspjeh, kako je tu, on mrtav hladan u intervju kaže, mi nemamo igru. Nisam zadovoljan, mi nemamo igru. E to je ja mislim njegov najveći fort. Ma to je blefirao čovjek, znači. Šalim se. Da vratimo još malo na utakmicu na Rujevici. Evo da pitam, možemo li očekivati atmosferu kakva je bila u Splitu, iako će biti manji broj navijača, ali bitan nam je taj jedan bod. Možemo li to očekivati? Biće sigurno energija potrebna, to nema dileme. Ja se kažem, više bojim se neke druge stvari nego ozračje oko reprezentacije nikad nije bilo sporno, gdje god reprezentacija da igra, tako da kažem, više se bojim neki tehničkih stvari. To možda ne bi bilo loše da Joe prokomentira tu činjenicu da ćemo igrati bez malo prije bio spomenuo da para, kako bi on kao trener i kao igrač, kako to rezoniraš? Pa evo, prvo treba vidjeti koji su kandidati. Mislim, ja se slažem, to je sigurno veliki hendikep, međutim kad se mora se, nema tu šta. Ja mislim na način kako mi igramo, pressing, visoki pressing, mislim da će to manje će imati pritisak, njihov zadatak će biti malo drukčije nego vjerujem kao što igraju u klubu kogod bude igrao. Bitno nam da isto na kraju da nam je goma, vidio sam da se ozlijedio Livaković nešto, nadam se da mu nije ništa strašno. Ja se stvarno tu ne bojim. Ja znam kad su i neko je, ne sjećam se točno koji tekmu, Mali, ja mislim da je bio Knezović, pa Mali, ja mislim kad je Čorluka tek počeo, uvijek je bilo neko se ozlijedio tamo, pa je ušao i bez ikakve probleme. Oni će jednim drugima pomoć. Imaš ispred sebe Luka Modić, Ivan Raketić, imaš Brozović, mislim, nemamo se šta bojati. Da, okay. Sad ima negdje 4-5 tih nekakvih stoperskih varijanti i varijacija na temu, ne znam, jedva na stoperu, pa Mitrović, pa Miloš Korić, pa šta ja znam, Perić iz Dinama koji igra sjajno, pa ne bi možda, vjerojatno to izbornik zna, ali ja moram reći za ovaj mali naš Sinjanin, što je u Rapidu iz Beča igra, Mateo Barać, koji igra sjajno, koji igra u odličnoj formi, zabija golove. Da. Dobro, da zaokružimo tu definitivno priču naše reprezentacije. Josipe, U19 reprezentacija. Uvijek na kraju, kad završimo jednu priču, a idemo samo za kraj dotaknuti klupski nogomet, ima li straha? Kakva nam je generacija? Čuli smo da ima Španjera dobrih u ovoj generaciji 2001. i 2001. 2002. Kakva je to generacija? Sačinjavaju uglavnom ekipa iz Hajduka i Dinama, je li tako? Točno. Ima li nekih... Kako si ona rekla, Adita? Novi Luka Modrić i ekipa. Ima li to novih kalibra? Osjećaš li? Ima. Talenat nikad nije bilo upitno kod nas. Imamo stvarno odličnu generaciju. Mislim da se jako kvalitetno radi u klubovima.
Jedinu stvar što sam ja do sada vidio i ja ću to pokušavati imati utjecaj da to promijenim, je naš mentalitet. Prebrzo smo zadovoljni. Uvijek treba se raditi, taj mentalni sklop trebamo tu malo promijeniti, da pokušavamo da ti momci svaki dan kad se probudju, da želju biti bolji i sljedeći dan i sljedeći dan. I to je jednu stvar što ću ja pokušavati njima dokazati i pokazati eventualno, i nadam se da će oni to skužiti. I ako oni to razumiju, i ne, ja stvarno nemam sta. Ja vjerujem da sad već za U21 nije dvojica, trojica, mogu bez problema igrati. Sjajno. Našao si se u tom poslu trenerskom, ja? Pa zanimljivo je, ima tu puno problematike, međutim učim se. Ja sam zahvaljen Hrvatskog nogometnog saveza za priliku što sam dobio. I ja ću pokušavati opravdati tu odluku i pokušati najbolje napraviti što mogu. Ma da prenese, samo dva puta da prenese kako iznese sa lijevom nogom po desnoj strani ako treba, jel tako? Ne samo to, nego ovaj, da prenese barem 10% karaktera kakav je Josip, mi smo već praktirali. Ja mislim da je zaslužio pljesak Željko za ovo, je to je definitivno Josip nama priuštio svih ovih godina, taj karakternu crtu koju nam je donio, koja se mijenja polako, a promijenit će se i u Hrvatskoj. Predlažem sada da pogledamo intervju koji je napravio kolega Vlado Turković sa Nenadom Bjelicom. Naravno, nakon utakmice u Gorici, koju Gorica nije pobijedila. Jel' tako, gospodine Čemko? A naravno, sve usmiraju utakmice sa Šahtarom u Ligi prvaka. Nenad Bjelica, sigurno zadovoljni pobjedom. Bilo je malo nervoze, ali ovo su jako važni bodovi. Pa da, ove utakmice poslije reprezentativne pauze su jako teške iz tog razloga što igrači se okupljaju taj zadnji tjedan pred utakmicu. Neki su došli ponajak, neki utorak, neki srijedu, neki jučer prvi put. Tako da nemate baš mogućnost veliku ni trenirati nešto. Igrali smo protiv jedne dobre momčadi. Tako da sam zadovoljan sa pobjedom i na koji način smo pobjedili. Zabit 4 gola uvijek vrlo pozitivno. Naravno, ne bi smjeli primiti ovakva 2 gola kakva smo primili. Da, ono što je isto jako važno, kroz ove vaše kombinatorike, nazovimo ih to tako, ispalo je da 4 igrača su sad u reprezentaciji, pa neki drugi u drugim reprezentacijama. Odlično, hrvatski nogomet jako napreduje. Pa napreduje, mislim, reprezentacija odradila svoje na svjetskom prvenstvu i sve što je poslije toga došlo je bilo vrlo pozitivno i za hrvatsku reprezentaciju, i Dinamo isto puno napravio na tom planu. Razvili smo nekoliko dobrih igrača za reprezentaciju, isto tako za mladu reprezentaciju, neke druge reprezentacije. Možemo biti zadovoljni i ponosni sa svim što ostvarujemo. Ono što je važno i što Dinamo čeka u sljedećem tjednu, Šahtar? Da, sad ćemo se pripremati za njih. Imamo do utorka 4 dana. Vjerujem da ćemo se dobro pripremiti, da ćemo im pružiti dobar otpor i donijeti pozitivan rezultat. To bi svakako trebalo biti ključna utakmica, ta i ona koja će se igrati kod kuće, što više bodova osvojiti. Da, mislim, Šahtar je jaka ekipa, iskusna ekipa s puno ukrajinskih reprezentativaca, puno Brazilaca. Morat ćemo biti na puno većem nivou nego što smo bili danas, ali vjerojatno ćemo i nastupiti u jednom drugačijem sastavu. Danas smo odmarali neke igrače, neki imaju lakše ozljedice, tako da vjerujem da ćemo im se dobro suprotstaviti i naravno biti uspješni. Iznenadili ste Talijane, onako u početku su govorili, ma Dinamo, to ćemo lako, iznenadili ste njih pozitivno. Kako će biti sa Ukrajincima? Nadamo se da ćemo i njih iznenaditi, treba vidjeti sada. Dobro izanalizira Šahtar kako im se suprotstaviti, onda pripremite ekipu za to. Naravno, jer ti treba doza sreće, vjerujem da ćemo imati, da ćemo biti uspješni. Neno, hvala. Hvala vam. Evo ga, čuli ste poštovani gledatelji što je rekao Nenad Bjelica, a što kažu naši gosti na Dinamo, na Goricu i na hrvatski nogomet nakon 2 minute predaha zbog PP-a. Ja sam je gledao kroz kapljice kiše, ona je svjetlo što me vodi kroz noć, olujni valovima ona me diše, ona je ljubav koja ne može proć. Ja bi ugledao sunce kad bi ugledao nju, ja bi imao ljepotu da je pored mene tu, ja sam znao da ću svoju ljubav. Više od struje. KTC i Marodi u zajedničkoj akciji. Kupnjom Marodi tjestenine u KTC centrima doniraš 1 kunu domovima za djecu bez adekvatne roditeljske skrbi. Sudjeluj i ti, jer naši mladi zaslužuju velike stvari.
inspira, priča vašeg uspjeha. Izaberi svoj put i koristi Kubo Quest ili Quest Lite. Budi slobodan, smoći se, planinari ili bicikliraj. Održi formu, trči, vježbaj i prilagodi svom stilu. Prvi mobitel za sportaše dostupan je u Semarku. Las Vegas je stigao u Varaždin. U shopping centru Lumini otvorio se najveći automat klub u regiji. Na više od 1800 kvadrata od 0 do 24 sata. Čeka vas najbolji izbor automata za igre na sreću. Jackpot od 300.000 kuna, nagradne igre i još puno, puno više. Ribaj Stars Varaždin. Otkri igrača u sebi. Kako postaješ najbolji? Važno je samopouzdanje. Tražiš ravnotežu. Stisneš zube i kad je teško. Pokušavaš iskoristiti svaku priliku i dati najbolje od sebe. Premium Visa kartica. Samo u grupi Privredne banke Zagreb. Evo da sad zad, poštovani gledatelji, Josip Šimunić, Nenad Črnko, član izvršnog odbora, Josipa Šimunića ne trebam čest predstavljati, ali rećemo da je izbornik U19 reprezentacije i Željko Janković, novinar Večernjeg lista. Edita je naravno tu spremna. Mislim, hoćeš pitanje, je li? Hoćeš mikrofon? Evo ja bih gospodina Črnka pitala, u vezi utakmice, znači Gorica izgubila, ali i zabila dva gola. Jeste li zadovoljni igrom? Kakvi su vaši dojmovi? Pa mislim da smo odigrali jedni i drugi zapravo odličnu utakmicu za publiku i definitivno za promidžbu nogometa u Hrvatskoj. Neno Bjelica kaže nismo smjeli primiti dva gola, ja kažem nismo smjeli primiti onakva tri gola, jer definitivno prva lopta se odbila od Čabrajine noge, što se ne vidi na kameri, prevarila Kahlinu, druga od Marine, pa napravila luk, treći gol, neću ni komentirati, to je jednostavno. Ali dogodi se i vrataru, tako se mislim, Kahlina je jedan od vratara koji je sigurno ponajbolji u hrvatskom ligi i to su pogreške koje su moguće. Ali mene je iskreno veseli upravo ambijent u Velikoj Gorici, bilo je puno gledatelja, nogomet je bio dobar, bilo je puno golova i u ovom trenutku Dinamo je potvrdio da i bez nekolicine igrača je on doista kad igraju 100% da je nepobjediv u hrvatskom nogometu i ja im želim svu sreću i dalje u Champions Ligi. Je li, mogu ja ili? Možeš. Okay. Željko, moram ti reći jednu stvar, ovako priču ti blizu. Gledao sam sad ovaj intervju sa Nenadom Bjelicom. Pa ti malo čak i podsjećaš na Nenada Bjelicu. Ha? Može, može. Znači, počeli smo sa Kultivom Šaljom, završili na Nenadu Bjelicu. Ali dobro, moramo razigrati ekipu. Usmiraj tog Šahtara. Malo prije smo govorili sjajne priče o, a to će se Josip pripremiti, za Zlatka Dalića. Što je to donio Nenad Bjelica u hrvatski nogomet? Pa on je donio jedan moderan rad, moderan pristup. On je pokazao put mladim trenerima kako treba raditi. Dakle, odabrao je očito tim ljudi koji mu vjeruju i kojima on vjeruje, ljudi koji znaju svoj posao. Po meni najvažnija stvar, mislim da je uspostavio je komunikaciju sa momčadi i mislim da obojice imaju pošten odnos prema svojim igračima i zato im oni vraćaju na način. Mm-hmm. Znači, možete primijeti da neki igrači, neću sad imati u Dinamo, koji su prije dvije godine itekako bili upitni, sad su razinu svoje izvedbe povećali na 50% odnosno na prethodne dvije godine. Jasno. Josipe, dojam Nenad Bjelica? Pa, od kad je Nenad Bjelica došao biti trener Dinamo je krenuo, ne kažem da je prije bilo loše, ali on je nije doveo da neku novu razinu. On točno zna način koji on želi igrati. On je doveo igrače, taj profil igrača koje igraju taj njegov sistem.
i svi drugi ovi ko su bili već tamo, oni su to prihvatili. Ako hoćeš, izvoli, ako ne, ima i drugi ko čeka. Može li Dinamo dohvatiti tu drugu poziciju, treću poziciju, ali ako ništa drugo da se igra? Dakle, je li može Dinamo do kraja u ovoj skupini biti konkurentan? 100%. Oni su već to pokazali. Ova utakmica u utorak protiv Šahtor, vidit će se tu utakmicu i sljedeću u Zagrebu. Sve ovisi o te dvije utakmice. Imaju jako, jako velike kvalitete, međutim tu treba i malo sreće, što je Neno rekao. Međutim, ako se radi pošteno, ta sreća će sigurno doći i ja uopće ne sumnjam u njega. Željko, hoće biti dobar rezultat? Prognoziraš ga? Imam dobar osjećaj. Dobro. Imam dobar osjećaj, iako je nezahvalno ovaj... Pa ćeš mi se smijeti kad... Neću ti se smijeti, zašto ne? Pa ja volim ovaj... Kad on... Ja volim taj tvoj predosjećaj. On uvijek mene odvede u krivu ulicu. Ali isto važno je spomenuti, dakle, za Bjelicu, imao je mir. Imao je mir koji možda ne bi imao da je Zdravko Mamić tu. Evo ga, da. Dobro, ali simbioza, ako već govorimo o Zdravku u Hercegovini i Bjelica u Zagrebu, da je sjajna distanca napravljena, a svak radi svoj posao. Apsolutno. Ne, hoću reći da Mamić je ponekad i nesvjesno napravio pritisak na momčad, na igrače, svojim ti nekim prirodnim karakternim osobinama. Da. Hoće li i njegov slučaj biti vezan za politička rješenja? Ne znam, to morate pitati. Okay. To morate pitati neke odvjetnike, a nije moje domene. Za kraj, Neno, Gorica, moram to kazati. Dakle, kad pratim Goricu, a pratim je jako. Ja bio sam mali kad sam krenuo u Goricu. Ovo sad, bez obzira što se radi o istom stadionu, ali kad dođeš na utakmicu u Gorice, zaista kao da si došao u jedno kazalište, ali baš... Da ne kažem sam milanske skale, ovo te floskule, ali zaista na evropske standarde utakmice gdje se od ulaza parkinga pa do dolaska na svoje ili radno mjesto ili poziciju za sjedinje utakmice osjeća čovjek kao gospodin. Gorica izrasla zaista u respektabilni klub. Zahvaljujući naravno i ljudima koji vode grad, to moramo to priznati. Pa je, meni se prvo svi smiju kad ja odem negdje van sa reprezentacijom, pa onda pofotkam sve po stadionima i onda donesem doma, a tu moram zahvaliti simbiozi sa gradom, gdje zapravo sve one nekakve kvalitetne vizije koje vidimo vani i naučimo nešto, pokušavamo pretočiti u objekt koji je star, ali definitivno se da tu nešto napraviti. Sigurno da bez podrške grada i bez zapravo zajedničke nekakve simbioze, ne samo grada u kojem ja govorim politički, meni se dogodilo na gradskom vijeću da politička oporba u nekim primjedbama na funkcioniranje grada ističe pozitivan primjer HNK Gorice i rukovođenja HNK Gorice na taj način. To valja znat. Definitivno u ovom trenutku smatram da smo nogomet u Velikoj Gorici ne spada u djelokrug politike, nego u djelokrug ljudi i da smo mi zapravo jedna velika simbioza grada i mi smo svi Gorica. Na kraju krajeva grad zajedno sa nama ima velike ambicije. Mislimo da ćemo vrlo brzo krenuti u projektiranje još jedne tribine, da zaokružimo stadion na nekakvih 8000 mjesta i definitivno u tom smjeru smatram da ćemo onda stvoriti i uvjete. Naš partner planira ozbiljnu investiciju na zapadnoj tribini gdje mi imamo 700 kvadrata prostora da napravimo vrhunske uvjete i za seniore i za reprezentaciju što se tiče slačionica, izlaska na teren i sve ostalo i smatram da ćemo s te strane dobiti jedan respektabilni objekt u Hrvatskoj. Znamo da U21 reprezentacija ga vrlo često. Ok, ali šta je sa onim stadionom što smo ga najavljivali u Sportu nedjeljom? Pa dobro, mi smo pričali stalno o tom stadionu i ta priča o stadionu i dalje stoji. Međutim, svi znamo da je i kineski investitor dao određen rok do 2023. godine da se u tom smjeru mora zapravo uključiti i jedan dio politike i zatvoriti određena priča. Ali ako se sjećate
ja sam i tad rekao da taj stadion neće biti stadion HNK Gorice, da će Gorica i dalje igrati na svojem stadionu, mi ćemo svoj stadion urediti. Na kraju krajeva nama imponira da dođe kamp, nogometna akademija i velik stadion jer će i klub s te strane rasta, ali to su druge priče. Željko, vidim osmijeh na licu, kratki, ali da li je to cinični osmijeh? Ne, nikada. Htio sam samo, dakle, to gospodin Črnko jako dobro zna da bez tog političkog patronata je malo toga moguće u Hrvatskoj, ali bez obzira na to smatram da svakako vrijedi istaknuti način na koji su ljudi iz Gorice iskomunicirali proteklih dvije godine sa ljudima, sa ekipom koja je došla izvana, pa i ti razgovori sa potencijalnim stranim investitorima. Jednostavno pokazali su put drugim nogometnim sredinama u kojem će smjeru nogometni razvoj ići u Hrvatskoj. I to je jedini put. Okay. Ovo drugo sve, dakle, ti isključivi politički patronati gdje se novac iz državnog proračuna dijeli šakom i kapom bez ikakve kontrole, to je, nadam se da to postaje, da to ide kraju. Hoće li Hajduk ostati u utrci, ti si kao čovjek iz juga, navijač Hajduka, to moramo naglasiti, hoće li Hajduk nakon utakmice s Mađarskom i dalje biti u vrhu ili će neke mašinerije koje se Hajdukovci boje odraditi svoje? Mislim, kako znam, postavi nezgodno pitanje. Ne, sjajno pitanje. Znam. Ima jednog i drugog, ali mislim da hoće, mislim da puno je donio ovaj novi, gospodin Burić je puno donio ovoj momčadi. Neki igrači u toj momčadi su sazreli, imaju nekolicinu mladih igrača koji su budućnost kluba. Napravili su sjajne sad poteze nekakve i u transferima, pogodili su. Dobro, siguran si da će Hajduk ostati konkurentan? Ostaće sigurno, to nema dileme. Dobro, zaokružili smo cijelu priču. Jedan veliki pljesak želim Josipu Šimuniću, hvala lijepa na dolasku. Puno sportske sreće, držimo palčeve mladoj reprezentaciji, Neni Črnku i njegovoj Gorici. Naravno, neka brodi ovako lijepim stazama i morima nogometnim hrvatskim, pa danas sutra europskim, kako ste nas navikli. Željko, puno kvalitetnih tekstova i da svaki dan kad pročitamo nešto novo od tebe budemo bogatiji. Hvala ti lijepa na dolasku. Hvala gospodo još jednom. Kratki predah i Edita. Imamo odbojku, imamo i golf, ali ja bih prije svega malo košarku dotaknuo. I to košarkaški klub Split koji slavi 30. obljetnicu osvajanja prvog naslova lige, odnosno kupa prvaka tadašnjega. Rađa, Kukoč, Burić, Sretenović, ko će se sve njih sjetiti, Perasović. U svakom slučaju budite s nama, nakon toga malo i o rukometu. Sport nedjeljom ide dalje. Pričati o hrvatskoj košarci onako dubinski, a da se ne iznerviraš, jako je teško. Onda naravno posegneš u povijest i nekako se za trenutak srce razgali, ali opet samo za kratko. Jer surova stvarnost nas prokleto vrati ne na zemlju, nego u zemlju. Ove godine obilježila se jedna velika obljetnica, nekada košarkaškog diva, košarkaškog kluba Jugoplastike, odnosno Splita. 30 godina od osvajanja prve u nizu od tri titule klubskog prvaka Europe u Minhenu. Jedna anonimna ekipa koja je tek u tadašnjem domaćem prvenstvu skidala zajedno s Partizanom primat nedodirljive Cibone s Draženom Petrovićem, polako se ušuljala na završni turnir Kupa prvaka i najprije skinula Barcelonu sa San Epifanijom, a onda Džamše i društvo iz Makabija u velikom finalu. Ante Marović je na odlegeni kluba dobro se sjeća tih velikih dana splitskog kluba. Igrom slučaja ja sam bio sudionik u tom omladinskom pogonu, pratio sam taj rad. Jednostavno ta generacija je bila predodređena da napravi velike stvari. Tako da jednostavno to je bio jedan sistem, to je bio jedan sustav koji jednostavno mnio sve ispred sebe. Tog travanjskog dana počela jedna košarkaška dinastija koja je trajala. A o dočeku pred više od 150.000 ljudi ne treba ni pričati. Kukoč, Rađa, Perasović, Maljković. To je dan koji je nezaboravan, to je dan koji će se pamti cijeli život. Jednostavno, to je bilo jedno oduševljenje. Ne znam, možda se to ponovi, ali samo možda se ponovi ako Hajduk bude prvak Evrope. Možda je jedino to moguće. Velike evropske utakmice, imena košarkaška koja su krojila košarkašku mapu svijeta dovoljno govore o tome što je tada Jugoplastika značila za evropski i svjetski nivo. U samostalnoj pak Hrvatskoj, uz povremene bljeskove, klub je ovisnio o novcu, naravno, ali i o nestručnom vođenju. Iz toga došao do toga da su ga gledali u nekim trenucima samo članovi uže obitelji košarkaša.
no nova uprava želi drugačiji, bolji Split. Apsolutno treba čestitati ljudima koji vode klub. Oni se izuzetno trude, oni se izuzetno pokušavaju napraviti sve što je u njihove moći. Mislim da su napravili strahoviti posao, klub je financijski stabiliziran, organizacija kluba se digla na jedan vrlo veliki nivo. Mi smo postali jedna sredina koja je poželjna i jedna poželjna destinacija i za dolazak igrača i za dolazak mlađih igrača. Mislim da smo na dobrom putu, neke situacije koje smo imali, sve smo to izbjegli, klub je stabilan i mislim da u narednim sezonama sa jednom vizijom i stručnom i organizacijskom ovaj klub može samo ići i napraviti korak dalje. Nekako sa obljetnicom dogodilo se ovoga vikenda na okrugli broj 30 i točno toliko koševa razlike poraz u Hrvatskoj ligi od Cibone. Pitati Antu Grgurevića nakon dvoboja o slavnim danima i nije bio baš neki pogodak. Nakon jedne krize koja je bila prije pred jedno 6-7 godina, sad smo dosta stabilno, ljudi u klubu su dosta trudi oko toga da se pokrene omladinski pogon, da imamo neku stabilnu bazu, činjenica je da djece nema kao prije, ali treba se na tom raditi da se dovedu. Što se tiče 30 godina, to je bilo, međutim mi ne možemo živjeti u prošlosti, nama je to koristilo, ali određena trgovina će nam polako to i postati teret. Tamo smo simbolično danas 30 razlike za 30 godina. To je neka bilo je lijepo, ali sad bi se da idemo analizirati šta, kako i zašto, to bi uzelo puno vremena, nije potrebno. Kako, samo da vam reci onako puls Splita, fali li Splitu vrhunska košarka? Bez daljnjega da im fali, to je tako, naravno da im fali, da ljudi dođu da gledaju. Odigramo dvije, tri u dobre utakmice, pa malo ljudi dođe, pa odigramo loše, pa ljudi se povuku. Splitska publika je zahtjevna i hoće samo najbolje i dok im to ne pružiš, onda je jako teško napuniti dvoranu. Ali je to na nama. Niko nama ne brani da igramo dobru košarku i da privučemo ljude. I to je odgovornost koju mi moramo nositi, odnosno znat nositi i s tim se boriti svaki dan. To nije lako, to je jako teško, ali se sve na kraju svodi ili možeš ili ne možeš. Uglavnom, dani ponosa i slave za klub Zgripa je davno iza nas. Novoj ekipi koja rudarski stvara nove perspektive želimo puno sreće. Uz nadu da će se nešto slično, barem u nekom manjem, realnijem obliku, dogoditi vrlo brzo. Pa za početak recimo osvajanje našeg prvenstva i recimo ponovno sportsko sučeljavanje s najboljim regionalcima, ravnopravno, oči u oči, sa Zvezdom i Partizanom. Dobrodošli, poštovani gledatelji, emisija Sport nedjeljom. Tema odbojka, nekako u zadnje vrijeme dosta odbojke imamo, ali ovako bit će opet kratko, slatko, uvijek interesantno svakako sa našim današnjim gostom, Rade Malević, trener muške odbojkaške ekipe Mladosti, koju nakon djevojaka čekaju nastupi u Ligi prvaka. Rade, hvala lijepa na dolasku. Nema na čemu. Drago nas se vidje, da. Imeni vas. Je li Mladost muška spremna za okršaj sa nominalno londonsko-britanskim sastavom koji ima prefiks ili jedan dio Polonija, najmanje Poljaka i tako dalje. Dakle, jedna ekipa za koju se, ono što ste rekli u OFU prije, vrlo malo zna jer praktički još nije odigrala neke važne utakmice, a to može biti u stvari možda dobro, a možda i nagazna mina. Pa razlog je tomu što zapravo Englezi kao recimo odbojkaška federacija prvi put u povijesti nastupaju u najjačem natjecanju klubskom u Europi. I vrlo interesantno zapravo na koji način su oni taj klub stvorili i na koji način žele, po njihovim riječima, pričam što sam pročitao s njihovih portala u Engleskoj, u naredne 2-3 sezone dođi i u grupu Lige prvaka. Da je to tako, podatak da su angažirali jednog od najvećih svjetskih igrača, Džibu Brazilca, i za ovu sezonu, da bi podigli interes, da bi podigli imidž kluba, je jednostavan dokaz da ljudi ozbiljno misle. Sve drugo ćemo vidjeti u utorak, u 8 sati uveče. Vrlo malo o njima znamo, imamo snimku dvije prijateljske utakmice koja ne govori puno. Tako da ćemo se morati maksimalno koncentrirati, pogotovo u prvom setu, da vidimo što mogu i onda eventualno odgovoriti na neke nepoznanice koje u ovom času jednostavno nemamo saznanja o njihovoj realnoj kvaliteti. Zadnji puta kada ste bili u emisiji Sport nedjeljom, rekli ste da ove sezone ozbiljno naparate Ligu prvaka. Kakva je situacija sada? Definitivno sam to rekao da je to tako. Dokazuje i angažman ukrajinskog reprezentativca.
21-godišnjeg igrača na poziciji napadača, primača, pucača, četvorke, kako mi volimo odbojci reći. 21 godinu, izuzetno kvalitetan mlad igrač koji je došao u Zagreb sticajem okolnosti. Zapravo dečko ima ugovor, predugovor sa kineskim klubom od prvog mjeseca. Obzirom da je nama Marko Sedlaček otišao u Moncu u Italiju, mi smo na toj poziciji morali naći nešto što je kvalitetom na toj razini od Marka Sedlačeka. Pogodili smo i mislim da će publika koja će doći u utorak na utakmicu uživati u prezentaciji tog dječaka. To je zapravo odgovor i na vaše pitanje. Pokušat ćemo, sve ćemo učiniti, a naš je plan da iduće sezone sigurno uđemo u grupu Lige prvaka, tako da ako se dogodi ove godine, jednu godinu smo uštedili, što bi rekli. Ja? Dogodi li se kojim slučajem da mladost, vaš sastav prođe, rade dalje, još jedna runda, je li tako? Da, čeka nas prvak Austrije. Znači već se zna, je li? Znamo raspored, čeka nas prvak Austrije, s kojim mislim da možemo ravnopravno igrati. Na nama je zapravo da dođemo u poziciju da igramo s njima, a onda ćemo vjerojatno ponovo razgovarati ovdje. Je li nešto, to ponovimo ako jest, ako smo to spomenuli, nešto kliknulo se u glavama ljudi koji su iz odbojkaškog svijeta da je vrijeme da se, barem zagrebačka mladost kao glavna lokomotiva, pokrene, udahne punim plućima taj zrak i da se nešto napravi više od te odbojke koja nas je nekad stvarno bila oduševljavala, a ne treba puno. Odbojka je u svijetu izuzetno zastupljen sport. 222 nacije su učlanjene u Svjetsku federaciju. Znači ima ogromnu popularnost. Mladost i njenu povijest znate i ljudi koji prate sport jako dobro znaju. A ovo što se dešilo u zadnjih 3-4 godine sa novom upravom na čelu sa gospodinom Mirom Pavlovićem i bilo bi licemjerno ne spomenuti gradonačelnika Bandića i pročelnika za sport Pavelića, koji su strahovito puno pomogli da se spomenuti dom odbojke danas predstavlja praktično kao hram odbojke i to mogu reći iz razloga toga što je prije tjedan dana tu bio gospodin iz Italije koji je cijeli život u Savezu radio, sad je supervizor Europske federacije koji kad je ušao u dom odbojke rekao ljudi šta je ovo, je li moguće da ovo na svijetu postoji, ovako nešto u Italiji nema. Sve to skupa moraju pratiti rezultati. Teško je u ovom momentu. Teško je stvarati igrače i vrhunski rezultat. Međutim, mi smo taj put izabrali i budite sigurni da neće dugo proći da će mladost igrati u grupi Lige prvaka konkurentno sa svim najjačim ekipama u Europi. Možemo li reći je li to put koji je mladost izabrala nešto, hajde kad govorimo barem o gradu Zagrebu, jer brzih uspjeha ima, imamo primjer u nogometu u Rijeci, ali recimo je li to jedna platforma na kojoj Dinamo zasnovao svoju priču u nogometu. Dakle, jaka škola, kreiranje dobrih igrača i danas sutra da, pa ako se i proda nekakav igrač, da se s tim novcima može na neki način uložiti u razvoj mladih, grupe mladih, većeg broja mladih igrača. Mislim da je to jedini ispravan put u sportu. Sport je egzaktna stvar. Da. Nema prošlosti u sportu. Svaki dan je novi izazov. Prema tome, mi tome težimo. Zacrtali smo, tako se ponašamo. E sad. Jasno. Ali s Radom Malovićem možemo o svemu, pa i o onim najosjetljivijim temama, ali evo, čisto tako da je negdje još jednom dotaknemo. Problem generalno hrvatske odbojke je naravno su sredstva. Bez sredstava klubovi ne mogu raditi kvalitetno. Često nam se dogode flash, nekakvi instant rezultati, ali se to ili ne razvije do kraja ili ostane na jednoj razini. Govorili smo u jednom trenutku o toj kvantiteti i kvaliteti. Puno se klubova pootvaralo novih, nećemo ih imenovati, u Hrvatskoj. Ali nekako mi se čini puno zbog članarina. Pa definitivno, mi smo razgovarali i ako hoćete i privatno o tome, ja i dalje sam na stanovištu da je na prvom mjestu ta, nek mi Bog oprosti, prokleta komercijala, a ne kvalitetan rad s mladim ljudima. Prije svega, u ovom momentu vi u Hrvatskoj imate vrlo malo stručnog kadra koji dobro radi sa djecom. Ja mogu navesti, nije neskromno ako kažem da se to nešto ozbiljno radi u našem klubu i ovo što vidim u zadnjih godinu i pol dana u Velikoj Gorici, gdje su zapravo naše vrhunske igračice preuzele skrb o toj djeci, gdje s njima pravilno rade. Ovo drugo,
ne znam šta da vam kažem, ja mislim da bi tu savez ili ministarstvo sporta moralo poduzeti neke korake da zaustavi taj brend komercijale, da se stvara kvaliteta. Da. Ne mogu nestručni ljudi raditi sa djecom gdje se zapravo stvara onaj temelj tehnike i ajmo reći tjelesne pripreme za sport kojim se bave. To je nedopustivo, međutim... Koliko god muškoj odbojci bilo teško, jer uvijek rezultat, recimo, nogometa diktira stvar, pa rukometa diktira stvar, vaterpola, jer vi to imate problem, vi to imate u odbojci muškoj, ali ta ženska odbojka meni nestvarno zvuči da mi nemamo reprezentaciju. Gospodine Breko, vi u ovom momentu u gradu Zagrebu imate sigurno preko 5000 mladih igračica između 10 i 16 godina. Ja ne vidim na tim školskim natjecanjima, na klubskim natjecanjima, ja ne vidim potentne materijale. Jednostavno ne postoje. Zašto je to tako? Mislim da sam dao u prvom dijelu odgovora. Da. I evo, pozivam stvarno odgovorne ljude u Ministarstvu sporta da ispitaju to i da vide o čemu se tu radi. Da, opet jedna velika tema koju bi mogli pričati. Jer odbojka... Ali kažem, nismo vi i ja da sudimo. Evo, pitate me kao trenera profesionalca. Ali koliko malo treba, kažem, kad su djevojke sad igrali Ligu prvaka, koliko treba malo vremena da se napuni odbojkaška dvorana? Siguran sam da će biti u Bojan Stranić utorak opet lijepo popunjen. Ja sam uvjeren da ljudi su željni odbojke. Da vam kažem, rekao sam vam, mi imamo svoj cilj, do njega mukotrpno treba radom doći. Ali budite sigurni da ćemo u tome ustrajati. Za kraj, fali nam rezultat. Lokomotiva je uvijek, naravno, klupski, kad Dinamo ili Cibona ili Zadar ili CD Vita jučer ili u vaterpolo klub Jug napravi rezultat, odmah se nekakav šušur dogodi. Ali kad reprezentacija ipak napravi nešto, onda je to posebno. Mislim, to je nedodirljivo, to je tema, definitivno. Hoćemo li Rade pokušati biti malo, evo, za kraj, imamo li razloga za optimizam da danas sutra, bez obzira evo na strane stručnjake u muškoj i ženskoj konkurenciji, da malo ipak se vratimo, bar onako približimo onom sjaju koji smo nekad imali? Odgovorno tvrdim da potencijal postoji. U ovom momentu muška reprezentacija Hrvatske ima potencijal. Samo govorim iz razloga toga što sam tvrdio i prije toga i prošle sezone da imamo tu kvalitetu, da u narednom periodu 3-4 godine držimo visok evropski nivo. Evo, treba nastaviti raditi, organizirati se, podržavati ih i to je to. Može jedno ovako pitanje, čisto onako koje mene evo, osobno interesira, a kako je Sport nedjeljom emisija koja se gleda u cijeloj Hrvatskoj, pa i tako i u Kaštelima. Što misli Rade Malević o mladost Kaštela, Ivanu Rančiću i... Ja mislim da su Kaštela, to sam javno rekao za Slobodnu Dalmaciju, doista jedno vrelo sportske kvalitete. Govorim o odbojci sada. Jel? Ja ne znam kakve oni probleme imaju. Vjerojatno financijske vrste, ali kapacitet potencijala u Kaštelima je baš na onoj razini koju svako normalan bi želio ko se bavi ozbiljno tim. I trenerski kapacitet? Vidite, ja o kolegama nikad loše ne govorim. Ja Ivanu Rančiću doista želim sve najbolje u životu, a na njemu je da svojim radom i svojim odnosom zapravo stvori potentne igrače koji će koristiti na koncu konaca Hrvatskoj odbojci u konačnici. To je cilj svih nas ako smo u tome iskreni, ako to radimo onako kako treba. Evo ga, došli mi do samog kraja razgovora. Rade, hvala lijepa na dolasku u emisiju. Želimo puno sportske sreće i neka dvorana Bojana Stranića na Savi u utorak u 20 sati grmi, kažemo to tako, prema pobjedi naše mladosti. Vidite, Zagreb voli. Mladost Zagreb voli Ligu prvaka. Ja, ovo što ste vi rekao, sam zapravo uvjeren da će dvorana biti popunjena. Jedan interesantan detalj, recimo od prošlog tjedna kad su igrale naše djevojke Ligu prvaka, primijetio sam da je na utakmici bio i gospodin Jakov Kitarović. Prvi gospodin Hrvatske. Mislim, logikom stvari bi bilo da na muškoj odbojici onda bude i gospođa Kolinda, naša predsjednica. I evo, to je, ajmo reći, jedan ovako javni poziv njoj da dođe da vidi jedan vrhunski sportski događaj. Kakav džentlmen. Hvala lijepa, Rade, na dolasku. Vjerujemo da će biti dobro, prije svega, i da ga bude uspješno. A mi ćemo, naravno, Sport nedjeljom biti tamo. Hvala i vama na svemu. Edita? Da, mi nastavljamo sa rukometom. Naša i muška i ženska reprezentacija okupljaju se u areni. Mm-hmm.
povodom prijateljske utakmice sa Njemačkom. Ovo je reprezentativna pauza. I onda je to dobra prilika da izbornici vide s kojim adutima će vrlo brzo u boj na velika natjecanja. Luka Stepančić, jel? Tako je, imamo jedan zanimljiv intervju. Predlažem da ga pogledate, da vidite šta kaže naš reprezentativac. Uvijek je zanimljivo čuti pravog majstora, a sada govorimo dakle o rukometu. Luka, lijep pozdrav, evo, reci kako su impresije u Mađarskoj, kako si zadovoljan? Pa dobro, lijepo, evo, sad je već, ajmo reći, prvi dio prvog dijela sezone je gotov. Idući tjedan kreće reprezentativne obaveze imamo. Pa mislim da mi kao klub možemo biti dosta zadovoljni ovim uvodom u sezonu. Imamo sve pobjede u Mađarskoj. Odvorili smo dobro sezonu Lige prvaka pobjedom nad Barcelonom. Neću reći neočekivano, malo smo bili razočarani nakon neriješenog rezultata protiv Flensburga kod kuće, ali evo, ispravili smo u Olborgu i naravno došli smo ovdje u Zagreb da ponesemo još dva boda kući. Jel? A sad ovih dana ostaješ na okupljenju reprezentacije, reci šta očekuješ od ovih utakmica i šta kažeš na izbornika, pozvao je ovaj puta i 5-6 mladih igrača na koje uopće skoro niko nije računao da će biti pozvan. Pa je, mislim da to je bilo i realno za očekivati, pošto su, evo, nemamo ni kvalifikacije, ni utakmice će biti prijateljskog karaktera, dakle više će se moći isprobati upravo te mlađe koji evo po prvi puta neki imaju priliku da budu s nama. Mislim, šta očekivati, igramo protiv jedne ozbiljne reprezentacije kao što je Njemačka, mislim da je to dobro i nama i njima, da u ovom trenutku vidimo čime raspolažemo. Veseli me stvarno da će sa nama biti Ivan Martinović koji je zasluženo bio MVP prošlog juniorskog prvenstva. Veseli me da će moj sugrađanin iz Labina po prvi puta biti u A selekciji, Fran Mileta. Bitno je za njih da osjete taj ambijent i kako to sve izgleda. Nakon ovoga svega, evropsko prvenstvo u naše skupine u Austriji, u A, sa Bjelorusijom, Crnom Gorom i Srbijom. Kako gledaš na to? Pretpostavljamo da ćemo ići dalje, da težimo prema najvišem, to su uvijek naši cilji, jel? Ali kako su tvoja ovako neka očekivanja? Znam da je to daleko, ali čisto da te pitam o tome. Pa je, evo, mislim da je to bilo u 6. mjesecu kad smo igrali kvalifikacijski susret sa Švicarskom, znali smo da bi pobjedom bili nositelji u tom nekakvom ždrijebu gdje bi igrali u Grazu i u Beču i to smo i ostvarili jer stvarno smatram da ćemo imati veliku, veliku podršku naših navijača. Mislim da bi se moglo ponoviti nešto slično kao što je bilo na svjetskom prvenstvu u Minhenu. I nama kao ekipi to puno znači. Skupina je ovako domaća, rekli bi, iako mislim da smo favoriti te skupine i da bi sa prvog mjesta trebali otići dalje. To je nekakav onako moje osobno razmišljanje, pošto nismo puno stigli pričati mi dečki o tome, ali mislim da smo u toj grupi stvarno favoriti, a kasnije, kažem, ponovo, ajmo reći, uvjetno rečeno, lakše križanje skupine u Beču i stvarno imamo dobru šansu, dobro otvoren put. Ovo što trenutno pratim sve nas, kako igramo u svojim klubovima, mislim da izbornik može biti zadovoljan, svi imaju stvarno veliku minutažu, svi koji su promijenili sredine, mislim da su dobili ono što su tražili. A znači možda i ono jedino što fali, a to je evropsko zlato, ovo je općenito nikad osvojeno, može se ovaj put desiti da se to i desi. Pa dobro, to je još, uvijek isto pričamo, uvijek prije svakog prvenstva naravno se pred nas stavlja da se vratimo s medaljom, pa kad bi već bilo moguće da je zlatna, jel? Ali, kažem, daleko je to jako, dokazuje se zadnjih par godina na svim prvenstvima da je se proširio krug reprezentacija koje mogu osvojiti medalju, to je sada već sigurno 6-8 ozbiljnih reprezentacija. Osovina reprezentacije je u najboljim igračkim godinama i svakako da mi znamo koja smo reprezentacija, koliko vrijedimo i kad se odlazi na prvenstvo znamo svoje ciljeve, ali eto, o tom potom.
Luka, hvala ti puno na tom vremenu i nadamo se da će biti sve dobro sa rukometom i sa reprezentacijom. Hvala lijepo, hvala vam. I veliki pozdrav, samo da kažem, svim gledateljima. Sportska televizija, da ne bi pogrešio. Tako je, i Sport nedjeljom pratim vas po društvenim mrežama, pogotovo tebe, tako da evo, imate veliku podršku s moje strane. Kako postaješ najbolji? Važno je samopouzdanje. Tražiš ravnotežu. Stisneš zube i kad je teško. Pokušavaš iskoristiti svaku priliku i dati najbolje od sebe. Premium Visa kartica samo u grupi Privredne banke Zagreb. KTC i Marodi u zajedničkoj akciji. Kupnjom Marodi tjestenine u KTC centrima doniraš 1 kunu domovima za djecu bez adekvatne roditeljske skrbi. Sudjeluj i ti, jer naši mladi zaslužuju velike stvari. Ja sam je gledao kroz kapljice kiše, ona je svjetlo što me vodi kroz noć. Olujnim valovima ona me diše, ona je ljubav koja ne može proć. Ja bi ugledao sunce kad bi ugledao nju, ja bi imao ljepotu da je pored mene tu. Ja sam znao da ću svoju ljubav pokloniti njoj, mojoj lijepoj zemlji Hrvatskoj. HEP, više od struje. U ugodnom rustikalnom ambijentu na 2 etaže s terasom u Korčulanskoj 1 u Zagrebu smjestio se vaš omiljeni restoran Gladne oči. Restoran Gladne oči, Korčulanska 1 u Zagrebu organizira poslovne ručkove, večere i ostale razne prigode. Hvala vam na povjerenju i posjetite nas. Izaberi svoj put i koristi Kubo Quest ili Quest Light. Budi slobodan, smoći se, planinari ili bicikliraj. Održi formu, trči, vježbaj i prilagodi svom stilu. Prvi mobitel za sportaše dostupan je u Semarku. Las Vegas je stigao u Varaždin. U shopping centru Lumini otvorio se najveći automat klub u regiji. Na više od 1800 kvadrata, od 0 do 24 sata. Čeka vas najbolji izbor automata za igre na sreću. Jackpot od 300.000 kuna, nagradne igre i još puno, puno više. Ribaj Stars Varaždin. Otkri igrača u sebi. Slijedi nam sport koji se smatra sportom za bogate. Upravo ste, u pitanju je golf. Ali je li uistinu golf sport samo za bogate i kako je golf pozicioniran u Hrvatskoj? Slijedi intervju sa gospodinom Draženkom Kopljarom, predsjednikom PGA-a, s kojim je razgovarao naš jedan jedini Ante Breko. Nema toga sporta kojega u našoj emisiji nismo obradili i to vjerujemo na zadovoljavajući način. Ovoga tjedna prezentirat ćemo sport koji u Hrvatskoj najviše poznajemo po Tigeru Woodsu i nekim našim sportašima koji su ga probali igrati poput Tonija Kukoća ili pak Dražena Ladića. Kakav je to sport golf? Za koga je namijenjen? Koja je njegova zdravstvena komponenta? Je li skup? Pripada li kao nekada tenis aktivnosti koju upražnjava samo društvena elita? Draženko Kopljar najbolja je osoba da nas uvede u svijet golfa. Predsjednik Hrvatskog PGA Saveza. Da, drago mi je da ste otvorili upravo s tom temom i s tom stigmom golfa kao nekakvim snobovskim sportom. Golf je kao i svaki drugi sport. Kao što je tenis to bio prije nekih 50-ta godina, imao tu stigmu bijelog sporta samo za gospodu. Nažalost, potpuno netočno i neopravdano, to ima i golf. Isto tako uz golf se govori da je to dosta skup sport. Da, skuplje je se baviti sportom nego kupiti loptu za 100 kuna i na nekoj livadi se igrati, ali sport, golf ne mora biti nužno skup sport, pogotovo što i u Hrvatskoj postoje
pogotovo za mlade, vrlo popularni, pa gotovo besplatni programi učenja golfa i jeftinog igranja golfa. Koliko u Hrvatskoj postoji golf terena? U Hrvatskoj, nažalost, postoji samo dva ozbiljna golf igrališta. U Kepinski i Riverside Zagreb. Međutim, ovo igralište je vrlo specifično. Ono još dok je prije 15-ak ili više godina projektirano, dizajner je odradio maksimum. Dobili ste jedno igralište koje je dosta izazovno, znači na njemu možete i svjetsko prvenstvo održavati. 18 rupa. 18 rupa. Međutim, što je specifikum ovog igrališta, jer vi u okolici imate još ovako kvalitetnih igrališta, iako je, zahvaljujući investicijama novog vlasnika, ovo dignuto već na jednu dosta visoku kategoriju. Međutim, kažem, specifikum je taj što on uz ovo natjecateljsko igralište postoje i malo, takozvano gradsko igralište, koje je odlično pogotovo za početnike, kao i za one koji nemaju puno vremena da odigraju cijelo igralište, ali za početnike je to posebno dobro jer na tom igralištu se lakše uvježbavaju ti osnovni elementi igre. I ono što je možda i najveća vrijednost ovog igrališta je to je veliko vježbalište. Ovako veliko vježbalište sa ovakvim kvalitetom i brojem natjecatelja koje može primiti u jednom trenutku, pa ja mislim da nemate u krugu nekoliko stotina kilometara. Kada ne znamo puno o sportu ili ga ispod obrva promatramo, da često procjenjujemo po odjeći. Kada vidimo golfere, dojam, tko može platiti. Za rekreativni igrat sport stvarno 1500 kuna dobijete, možete kupiti u dućanu kompletan set palica sa torbom koji će vas poslužiti više od 10-20 godina. O zdravstvenom aspektu golfa puno se toga napisalo. O prevenciji kardiobolesti, psihičkih i mentalnih opuštanja. Pa normalno, prepješačiti 10 km, otprilike toliko vam treba za jednu igru, iako vam igralište recimo nekih 6,5 km, ali ne idete vi uvijek ravnu linijom, odete malo u šumu, malo tražite te loptice i otprilike prepješačite 10 km. Prepješačiti 10 km uz neko opterećenje kao što je vući ili nositi torbu na leđima i još jednu stotinjak puta zamahnuti i udariti lopticu, to je dobar kondicijski trening. Nova ekipa koja je u našem golfu i PGA-u želi omasoviti ovaj sport. A sada kada ste shvatili da je skijanje više suko skuplje, a da o nekim drugim sportovima i ne pričamo, Draženko Koplja apelira na roditelje prije svega i poziva one koji žele se okušati ovom sve popularnijem sportu i kod nas. Sve mlade, svu djecu od 7 godina pa nadalje da se jave bilo na recepciji golf kluba Riverside, bilo u PGA i da ih upišemo u naše programe koji su za klince gotovo pa besplatni. I za kraj jedan osobni dojam, dolaskom na naš najveći golf teren na zapadu metropole, prešavši rampu golf igrališta, dojma smo kao da nas je obuzeo opći zen tijela. To vam je uvijek tako kada dođete u nekakav dobro uređeni park veličine 100 hektara okruženi zelenilom. Kako ćete se drugačije osjećati? Evo, dragi gledatelji, ovaj put mene je zapalo mojih 5 minuta, a današnja tema je karate. Sa mnom je gospodin Dario Maravić. Dobro nam došli. Hvala. Vi ste izbornik zagrebačke karate selekcije. Tako je. I profesor kineziologije. I to, da. Tako. Ono čemu bih htjeli danas popričati, to je odlazak hrvatske karate reprezentacije na svjetsko prvenstvo u Čile. Tako. Recite mi ko će ići, znači koje kategorije? Dakle, što se tiče Svjetske karate federacije, ona je odvojila svjetsko i europsko prvenstvo za seniore i svjetsko i europsko prvenstvo za kadete, juniore i mlađe seniore, odnosno popularno nazivaju se U21 reprezentacija. To se odvija, dakle, svjetsko prvenstvo svake dvije godine, europsko svake. Ovaj puta nazovimo ih mlađi uzrasti, dakle, kadeti, juniori i mlađi seniori putuju u Čile, točnije u grad Santiago. Kako su očekivanja? Pogledajte, obzirom na ozbiljnost rada i na tome kako je Hrvatski karate savez sa svojim stručnim stožerom i mi iz Zagrebačkog smo pomogli, obzirom na ozbiljnost rada uvijek su očekivanja visoka i velika, no međutim svjetsko prvenstvo je karate kao i mnogi svi sportovi do sada napredovao i gotovo svaka država ima jednake šanse i svi reprezentativci tamo imaju jednake šanse za osvojiti odličje.
Kažete, karate je jako napredovao, sada i dio olimpijske obitelji. Što je to promijenilo je li nešto promijenilo u Hrvatskoj? Pa svakako da je promijenilo, pogotovo u podizanju nekakve kvalitete rada, obzirom i da su veće izvori financiranja tu. To putujemo 2020. godine u Tokio, na olimpijske igre. Po prvi puta, za sada kao pokazni sport, odnosno sport koji tek se prima u olimpijsku obitelj. I imamo li na svjetskom prvenstvu neka imena od kojih možda očekujemo neku medalju? Apsolutno. Da, apsolutno. Naš kandidat za olimpijske igre je Ivan Kvesić, koji je aktualni svjetski prvak, tako da i samim time je podigao ljestvicu i očekivanja su velika i ovim putem mu želimo svu sreću za stanje najsjajnijih odličija. Definitivno, želimo mu najsjajnije odličije. Svima želimo uspjeh, a vama zahvaljujem. Također, hvala vama. Ispratili smo neke od utakmica prve hrvatske nogometne lige. Dinamo u Gorici svladao domaćina 4-2. Varaždin je bio bolji od Istre 1-0 i preskočio Belupo na pretposljednjoj poziciji. A već spomenuti Belupo izgubio je bodove kod kuće od Rijeke, bilo je 2-1. U četvrtom kolu košarkaške premijer lige Cibona je dobila Split 96-66, vrijednosnice Osijek Puntamiku 102-95, Gorica je pobjedila Hermes Analitiku 85-66, Zabok je izgubio nakon produžetaka od Šibenika 74-83, a Škrljevo je svladalo Alkar 87-74. U utakmici šestog kola Seka lige Nexe je svladalo Vojvodinu 32-24, PPD Zagreb u Ligi prvaka dočekao je prvaka Mađarske Pik Szeged, a Podravkašice u trećem ovosezonskom nastupu Ligi prvaka gube od Ferencvarosa 37-31. Vaterpolisti Dubrovačkog Juga upisali su i drugu pobjedu u drugom nastupu u skupini A Lige prvaka. Ovoga puta pobjedili su Barcelonetu 15-13, a šest pogodaka upisao je Paolo Obradović. A Marin Čilić nije uspio ući u finale ATP turnira u Moskvi. Bolje od njega bio je Andrej Rubljov rezultatom 7-5-6-4. Došli do samog kraja emisije, poštovani gledatelji, vjerujem da ste uživali. Potrudili smo se da i ova emisija bude zanimljiva, Edita. Slažem se. A mi se vidimo za tjedan dana, u nedjelju, 20 sati, a gdje drugdje, na sportskoj televiziji. Zdravi, veseli bili i lijep pozdrav!